Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Pregled dana. Ostanite s nama, u emisiji donosimo ovo. Dok vladu trese koruptivni skandal, tužiteljstvo se bavi porukama koje su objavljene u medijima prvi put od izglasavanja takozvanog Lex AP-a. Tužiteljstvo je pokrenulo izvide zbog sumnje u neovlašteno otkrivanje sadržaja izvidne ili dokazne radnje. Milanović poručio, svakoga tko bude osuđen zbog Lex AP-a ću pomilovati. Premijer napao oporbu, najavio reviziju javnih nabava, branio odluku glavnog državnog odvjetnika, medije nazvao ciničnima, pa na kraju poručio. Ovo što se dogodilo je najteže nama, osobno je meni najteže, to je veliko osobno razočaranje. Ne možete vi znati da li neko iza kad ode u svoj ured radi ovako nešto, to je jednostavno fizički nemoguće. Plenković predstavio proračun za iduću godinu, obećao rast plaća i socijalnih davanja, no i to je ostalo u sjeni koruptivnog skandala. SDP napustio sabornicu i povukao sve amandmane. Napetosti u Srbiji, drugi dan blokade suda i tužiteljstva u Novom Sadu, uz naguravanje prosvjednika i policije, blokade mostova u Beogradu, najava novih akcija. U tijeku ruski zračni napadi na Kijev, odjekuju eksplozije, ambasade se zatvaraju jedna za drugom, Joe Biden odobrio protupješačke mine za Ukrajinu. Nakon što je premijer javno izrazio nezadovoljstvo što mediji objavljuju poruke iz najnovije koruptivne afere, Općinsko kazneno državno odvjetništvo u Zagrebu provodi izvide zbog osnovane sumnje u počinjenje kaznenog djela neovlaštenog otkrivanja sadržaja izvidne ili dokazne radnje iz članka 307a Kaznenog zakona, poznatog kao Lex AP. Na ovo je reagirao predsjednik Milanović, ali i Hrvatsko novinarsko društvo. Danas premijer novinare naziva ciničnima, na meti mu je i EPO, ljuti ga što je EPO javno obznanio da nije podijelio informacije s USKOK-om kako bi zaštitio istragu. Inače, Dnevni HR je objavio da je Tamara Laptoš, EU tužiteljica u Hrvatskoj, zatražila zaštitu. Ivan Turudić vuče potez za potezom baš onako kako je to javno priželjkivao sam premijer. Jučer je europskim tužiteljima oduzeo predmet Beroš, danas pokrenuo izvide po Lex AP-u i to zbog poruka u kojima usumnjičenici Beroša zovu mali. Meta mu je sam EPO. Općinsko kazneno državno odvjetništvo u Zagrebu provodi izvide zbog osnovane sumnje u počinjenje kaznenog djela neovlaštenog otkrivanja sadržaja izvidne ili dokazne radnje. Izvidi se provode vezano uz javno objavljene podatke i informacije koji se odnose na istragu Ureda Europskog javnog tužitelja u Zagrebu protiv 8 fizičkih osoba, uključujući bivšeg ministra zdravstva. Premijeru nije bilo drago kad su ga pitali je li zadovoljan brzom reakcijom DORH-a nakon što se sam jučer zgražao nad objavljenim porukama. Pa ne znam čemu taj ciničan pristup. Stručnjaci ne vjeruju da će netko odgovarati zbog toga što je javnost saznala da je osumnjičeni srpski državljanin, na primjer, pisao da je to državi malo, a nama lepo. Moje mišljenje da iz toga neće biti ništa, ali vjerojatno glavni državni odvjetnik želi na taj način poslati jednu preventivnu poruku da se spriječi nekako daljnje curenje tih informacija iz izvida. Ko toga ima koristi? Promislite malo. Najviše imaju ovi koji su osumnjičeni. Sad točno znaju šta ovi o njima znaju. Razumijete, ovo je u biti na štetu kaznenog postupka. To je sasvim sigurno ne ide na korist osumnjičenima i sasvim sigurno nije u interesu obrane da u ovako ranoj fazi postupka neki detalji izlaze u javnost. Mi već sada u ovoj najranijoj fazi postupka možemo govoriti o kršenju prava okrivljenika na pravično suđenje, jer se s ovolikim iznošenjem detalja u javnosti stvara dojam o njihovoj krivnji. Predsjednik Milanović poručuje, nitko neće u zatvor zbog Lex AP. Govorio sam i upozoravao, a sada se to i događa. Turudić kontrolira i spriječava istrage kako bi zaštitio samo vladu Andreja Plenkovića. Umjesto da istražuje korumpirane ministre udružene u lopovsku organizaciju, Turudić istražuje one koji otkrivaju korupciju. Iako nikada nisam koristio ustavni institut pomilovanja, neka ne brinu. Pomilovat ću svakoga tko bude osuđen zbog Lex AP-a. I dalje se lome koplja i o samom sukobu nadležnosti. Turudić u priopćenju jučer nije krio da smatra da je EPO trebao sam odustati od ove istrage.
EPO je dužan obavijestiti nadležna nacionalna tijela o bilo kojem kaznenom dijelu koje ne spada u njegovu nadležnost i pružiti sve dostupne relevantne dokaze, jer načelo lojalne suradnje, međusobnog povjerenja i priznavanja podrazumijeva da EPO, posebno europski delegirani tužitelji i nacionalna tijela, trebaju zajedno raditi. Premijer nema dvojbe o nadležnosti još od onda kada je razmještao novinarske mikrofone, ne bi li uvjerio javnost da EPO ne treba istraživati ministricu kulture. Sad ga posebno ljuti to što je EPO javno obznanio da nije podijelio informacije s USKOK-om kako bi zaštitio istragu. Otkud pravo na arbitrarnost? Odakle pravo na arbitrarnost? Ko je kome darovao pravo na arbitrarnost? Plenković ni tu nestaje. Ljuti ga i sama pomisao da je sustav u kojem se EPO nema kome žaliti nakon što mu Turudić oduzme predmet u suprotnosti sa zakonom. Gdje to piše? Dajte mi recite u kojem zakonodavnom postupku na razini Europske unije postoji bilo čija inicijativa da se taj segment mijenja. Dakle, to je jedna izmišljena priča. U drugoj odredbi uredbe imamo izričitu propisano da tijelo nadležno za tumačenje prava Europske unije u vezi s ovim sukobom nadležnosti je sud pravde Europske unije i mi smo morali zapravo tim zakonom predvidjeti sudsku nadležnost jer jedino se sud može obratiti sudu pravde Europske unije. Recimo, Njemačka isto ima ovakvom sukobu nadležnosti između nacionalnog državnog odvjetnika i EPO-a. Ima također predviđeno da njihov glavni državni odvjetnik odlučuje o tom sukobu nadležnosti, ali se i nacionalni državni odvjetnik i EPO mogu žaliti Saveznom vrhovnom sudu Njemačke. I zato bi Hrvatski ustavni sud trebao naložiti Saboru da zakon popravi, smatra profesor Maršavelski. Tu proceduru može pokrenuti 1/5 zastupnika Hrvatskog sabora, radno tijelo Hrvatskog sabora, Vlada Republike Hrvatske također može podnijeti i predsjednik Republike Hrvatske. Posrnuli ministar u međuvremenu ostaje u zatvoru, a premijer se pita. Zašto ne vjerujemo sad jedan put USKOK-u? Domagoj Novokmet, N1, Zagreb. U Sabor je predsjednik Vlade stigao kako bi govorio o proračunu, ali istraga o potencijalnim kriminalnim aktivnostima Vilija Beroša ipak je zasjenila sve. Plenković je tako 45 minuta odgovarao na pitanja o informacijama iz istrage, čije objavljivanje u javnosti sada istražuje DORH. To je inače prvi put da se primjenjuje novi članak Kaznenog zakona, 307a, koji u javnosti prozvan Lex AP, jer predviđa kažnjavanje onih koji otkrivaju sadržaj iz istrage. Osvrnuo se više puta na to pitanje. Neko od vaših kolega jučer pitao kako to da je vodopad informacija koje su u potpunosti u ovoj fazi tajne. Dakle, bio to DORH, USKOK, EPO, sve to što on ima u ovom trenutku je tajno. I normalno je da ako sve to neko istrese vašim kolegama, nije im istresla moja pokojna baka. Pa onda je logično da oni koji su nadležni po tome postupaju. Ima li to interesa javnosti po vama, s obzirom da se postavljanje između ostalog, ono što bi se moglo nazvati sumnjom da je ministar Beroš primio mito, vidite li da tu postoji interes javnosti tim porukama? Dakle, to je sve objavljeno nakon što je ministar uhićen. Razumijete me? Ali EPO i DORH su objavili različite stvari. Znamo da ga EPO tereti, recimo, da je primio mito, a DORH kaže da nema apsolutno nikakve dokaze. Dakle, imamo jedan pokušaj opozicije i jednog dijela aktera na javnoj sceni koji otprilike kritizira vladu da ima neki utjecaj na DORH. Da je ta teza točna, onda vjerojatno ne bi uhićen ministar. Je li istina? Kako pomažete nekome ko je bio na dužnosti ministra, tako da ga uhitite? Tu logičku akrobaciju još nisam shvatio. Abstrahirajmo ovaj slučaj, stavimo ga sa strane. Nije bitno koji je slučaj na dnevnom redu, ko vodi DORH, ko vodi EPO, potpuno je nebitno. Ko ima koristi od rane informacije u ovakvoj situaciji? Ko od toga ima koristi? Promislite malo. Najviše imaju ovi koji su osumnjičeni. Sad točno znaju šta ovi o njima znaju. Razumijete, ovo je u biti na štetu kaznenog postupka. To je bitno.
Upravno vijeće Klinike za dječje bolesti Zagreb na izvanrednoj sjednici je donijelo odluku kojom se pokreće postupak razrješenja ravnatelja klinike Gorana Rojića, koji je u istražnom zatvoru zbog slučaja nabave precijenjene medicinske opreme koji istražuje po USKOK. Obrazloženo je da je vijeće donijelo takvu odluku jer je Rojić lišen slobode pa nije u mogućnosti izvršavati funkciju ravnatelja sukladno statutu klinike. Odluka će se Rojiću dostaviti putem punomoćnika na očitovanje s obzirom na to da je upravno vijeće prije donošenja odluke o razrješenju dužnosti dužno obavijestiti ravnatelja o razlozima za razrješenje i dati mu mogućnost da se o njima pisano izjasni. U Saboru se danas najviše pričalo i dalje se priča o aferi u sklopu koje je pritvoren Beroš. Iako je na dnevnom redu, vidjeli ste, bila rasprava o najvažnijem financijskom dokumentu u državi, prijedlogu proračuna za iduću godinu, i kod ove rasprave korupcije i aktualna afera izbile su u prvi plan. SDP se nakon sat vremena rasprave povukao, a povukli su i svoje amandmane, jer kažu ne žele sudjelovati u nečemu što je HDZ režirao, a što je nastavak ponižavanja institucija. Proračun predviđa prihode od 33 milijarde eura, rashode od 37 milijardi, rast BDP-a 3,2%, inflaciju na oko 2,7%. Prijedlog su predstavili u Saboru premijer i ministar financija, koji ga hvale i opisuju kvalitetnim i onim koji reflektira vladine prioritete. Naglašeni su rejtinzi koje su Hrvatskoj podigle sve tri najpoznatije svjetske agencije, uspješni upisi trezorskih zapisa i obveznica. Premijer je ponovio da su prioriteti kvalitetni život građana, veće plaće, mirovine, socijalna davanja. Oporba prijedlog proračuna ne vidi istim očima kao premijer i kao ministara. U raspravi o proračunu aktualna afera je itekako spominjana. Na ovaj način mi realiziramo naše temeljne ciljeve i o rastu plaća, mirovina i socijalnih naknada, te ćemo nastaviti sa aktivnostima u vezi fiskalne politike. Uz gospodarske rezultate i prioritet očuvanja stabilnosti javnih financija, ovaj prijedlog proračuna je ambiciozan u pogledu ulaganja, u pogledu investicija, razvoja, a jednako tako kao i svaki put vodi računa o onima kojima država sa svim svojim mjerama i mehanizmima treba pomoći, osobito najranjivijima i najosjetljivijima. Poštovani premijeru, neki dan ste rekli da ste iznenađeni i uvrijeđeni. Iznenađeni ste i uvrijeđeni bili činjenicom da vam se mafija nakačila na proračun, i to preko ministra zdravstva, a meni nije jasno kako ste bili iznenađeni i uvrijeđeni kad vam moja kolegica Ivana Kekin 4 godine govori o svim primjerima odljevanja novca iz javnozdravstvenog proračuna u privatne džepove. Na sve to na što ste bili upozoravani i što ste znali, i ne možete reći da niste znali, vi ste Viliju Berošu osobno, vašom odlukom, dali dodatni plijen. Vi ste oduzeli županijama i gradu Zagrebu bolnice i dali Viliju Berošu, pazite sad zašto, da bi imao objedinjenu javnu nabavu. Želimo da se ovo sve rasvijetli. Ja sam već naložio gospođi Hrstić, koja upravlja trenutno ministarstvom, da najprije u ministarstvu sagledaju sve izvanredne nabave opreme medicinske na razini bolničkog sustava, dakle sve ono što funkcionira na razini bilo koja bolnica ministarstva, ne dotiče niti vladu, niti ministarstvo financija. Onda ćemo i sami nastojati vidjeti da li je bilo dobro nepravilnosti. Hvala. Dok se ljudima servira priča kako u proračunu nema novaca za skupe operacije, pa ih se poziva na javno prikupljanje novca kroz različite donacije, u to isto vrijeme ministar te vlade trpa milijune u svoj džep. I ako me pitate trebam li vjerovati na riječ da predsjednik vlade nije znao, oprostite, ne mogu vjerovati na riječ. SDP od ovog trenutka povlači sve svoje današnje rasprave, kao i sve svoje današnje amandmane. Ovo danas je nastavak ponižavanja hrvatskih institucija, ovo danas je nastavak slamanja Hrvatske kao socijalne države. Predsjednički izbori održat će se 29. prosinca usred praznika, što bi moglo utjecati na izlaznost birača zbog brojnih građana koji su na godišnjem odmoru. Potencijalnih kandidata za predsjednika ili predsjednicu je 12, a za vrijeme blagdana uživat ćemo i u predizbornoj kampanji.
Hrvati će uskoro ponovno na birališta. Treći su to izbori ove godine. Predsjednika biramo 29. prosinca. Ako nema drugog termina, dobro je. Zašto ne? Mislim, tu ne treba kalkulirati. Ja se samo bavim penzijom. Kad će se povedi? Ništa više. Mislim da je dobro ispalo. Nedelja je, Božić ćemo obaviti. Ja nisam političarka, ja vam iskreno kažem. Prošlo me to sve i ne zanima me. Ali hoćete izaći na izbore? Hoću, već vidim, normalno, ali ja sam u Sloboštini, nisam ja ovdje. I Sloboštine ili ne, ime svog favorita za fotelju na Pantovčaku na glasačkim čelistićima moći zaokružiti oko 3.700.000 građana. Vlada će odluku o raspisivanju izbora donijeti na sutrašnjoj sjednici. Od datuma kad ta odluka stupa na snagu, a zadnji datum kad mora stupiti na snagu je 28. studenoga, s obzirom da mora proteći najmanje 30 dana prije dana izbora. Od tog dana se računaju rokovi za prikupljanje potpisa. Potencijalni kandidati, a za sada ih je 12, 4 žene i 8 muškaraca, za to imaju isto toliko dana vremena. Nakon što DIP objavi liste, a po svemu sudeći bit će to tek polovicom prosinca, službeno kreće kampanja. Izgleda da ovaj postojeći najbolji od toga svega. Kako, šta je, je. Stvarno ne pratim to, tako da... Sve jedno ti je tko će biti predsjednik. Da, trenutno da. Inflacija kandidata. Milanović, katastrofa. Izbori između Božića i Nove godine nisu presedan. U to se vrijeme predsjednika biralo i 2009. te 2014. godine. Zoran Milanović o datumu izbora se nije oglasio, ali zato jesu neki drugi, koji uglavnom smatraju da je riječ o promišljenoj kalkulaciji vladajućih. Mislim da Plenković računa na što nižu izlaznost, zato da bi debakl HDZ-ovog i njegovog predsjedničkog kandidata u tom smislu bio što manji. Pa neću reći Krošaru da je Grinč ukrao Božić kako bi malo pomogao svome kandidatu za predsjednika da dobije koji glas od naše dijaspore. To je nešto što mi nismo izabrali, mi moramo postupati u skladu s time, a oni vjerojatno nešto kalkuliraju, međutim, s obzirom na njihovog kandidata, nema im pomoći. Prozivani novi predsjednik koji ujedinjuje takve tvrdnje odbacuje. U pobjedu ne sumnja, te u datumu izbora ne vidi ništa sporno. A oporba koja šalje poruke da taj datum odgovara meni, oni su zapravo igrači Zorana Milanovića. I to više nitko u Hrvatskoj dvojbe nema i to je samo jedan alibi za njihov poraz koji dolazi neminovno. Do početka kampanje imamo još vremena, a već je jasno da će ovo biti jedna vruća politička zima. Borna Šmer, N1, Zagreb. Već drugi dan novosadski gradski zastupnici blokiraju pristup sudu i tužiteljstvu. U blokadu se krenulo zbog uhićenja aktivista koji su ranije prosvjedovali zbog rušenja nadstrešnice na željezničkom kolodvoru u Novom Sadu, u kojem je život izgubilo 15 osoba. Prosvjednici zahtijevaju puštanje aktivista i političara koji su uhićeni, ali i pronalazak odgovornih za nezapamćenu tragediju koja se dogodila. Jučerašnji prosvjed bio obilježen brojnim incidentima. Danas je od starta dana bilo i napetije, bilo je naguravanja s policijom, koje prosvjednike dočekala kada su stigli oko 7 sati i 30 minuta. Tri zastupnice u jednom su trenutku pokušale oteti štit od jednog policajca. U naguravanju s policijom prosvjednici su uspjeli probiti se kroz kordon gotovo do samih vrata na ulazu u zgradu. Jednom od policajaca je u naguravanju ispao pištolj, a nekoliko osoba je navodno ozlijeđeno u naguravanju. Ministar unutarnjih poslova Ivica Dačić okupljenima je u razgovoru za jednu televiziju poručio da kada se izvadi pendrek nema stajanja, a predsjednik Vučić sazvao hitnu sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost. Evo, upravo vidimo jednu ženu na podu, tačnije dve žene na podu, koje, na pravo da kažem, nije nisam tačno sigurno šta se upravo dešava. Vidimo na dvog poslanika. Ajde, Mariniku. Da. Pusti je. Nas treba da štitite, nas, građane, građane ove zemlje. Nas, naš. I dok krvane ruke ne budu odgovarale, imate slobodne dane, gospodo, i razmislite u njima da li ćete preći na stranu građana i zakona ili organizovanog kriminala i prljavog kapitala.
A mi idemo sada uživo u Beograd gdje su građani i aktivisti blokirali mostove. Branko, most u podne na sat vremena. Jutros je na Starom Savskom mostu došlo do incidenata. Sve je pratila Ana Opačić. Ana, za danas su najavljene bila i ostavke ministara. Tko je sve podnio ostavku? Podneli su ministri ostavku, a 20 dana nakon same tragedije koja se dogodila, danas podneo je ostavku ministar trgovine Tomislav Momirović, kao i VD direktorka Jelena Tanasković, VD direktorka infrastrukture Železnice Srbije. I te ostavke su zapravo bile i najavljene još juče od strane predsjednika države Aleksandra Vučića, koji je sazvao konferenciju za medije i rekao da će sutra, odnosno danas, biti podneto još ostavki. A prethodnih dana se upravo postavljalo to pitanje gde je politička, ali i krivična odgovornost kada je u pitanju pad nadstrešnice. Par dana nakon same nesreće koja se desila 1. novembra podneo je ostavku ministar građevinarstva Goran Vesić. Nisam spomenula Tomislav Momirović, ministar koji je danas podneo ostavku, je bio ministar građevinarstva u vreme rekonstrukcije te železničke stanice koja je rekonstruisana više godina i više puta otvarana, podsjetiću. A rekli ste u samoj najavi da zapravo je turbulentno danas u Srbiji, kako u Novom Sadu, što ste mogli da vidite, tako i u Beogradu. Mi se trenutno nalazimo kod Starog Savskog mosta. Mosta kojom, kako kažu predstavnici vlasti, je došlo vreme da se uklanja odavde u blizini naselja Beograd na vodi. A kao što možete videti, u produžetku samog mosta nalazi se kordon policije koji još od jutros tu stoji, samo što je slika znatno drugačije izgledala. S obzirom na to da je jutros oko 4 sata su počeli radovi na ovom mostu, odnosno uklanjanje, radovi na samom uklanjanju Starog Savskog mosta, kom se aktivisti i predstavnici opozicionih stranaka protive u prethodnim danima, još od 1. novembra, kada je najavljeno upravo njegovo uklanjanje. I danas je zapravo došlo do koškanja policije sa samim građanima, političarima kao i aktivistima. Neki od njih su privedeni. Privođeni su danas takođe i sami studenti na informativne razgovore. Pored toga, kao što sam rekla, mnogo dešavanja danas u Srbiji, u Beogradu. Studenti su želeli da postave pitanje predsjedniku države Aleksandru Vučiću, koji je bio najavljen da će doći u zgradu rektorata, s obzirom na to da je danas Međunarodni dan studenata. Oni su želeli da ga sačekaju tu i da mu postave pitanja ko je odgovoran, odnosno hoće li neko odgovarati, i ostala pitanja kada govorimo o samoj nesreći koja se desila u Novom Sadu. Međutim, sednica za nacionalnu bezbednost je bila sazvana vanredno ovog jutra, tako da se predsjednik Srbije nije pojavio kod zgrade rektorata, ali jedan student jeste bio priveden. Pored toga, rekla sam da su i političari bili privođeni baš ovde na Starom Savskom mostu. Iz pokreta Kreni promeni Savo Manojlović, kao i Aleksandar Jovanović. Tako da zaokružimo sve ovo, današnji dan je protekao upravo u te dve ostavke, pored svega, dve ostavke koje nisu izgledale tako da je sazvana konferencija za medije, već su one nekako pisanim putem došle do medija i do javnosti, da su VD direktorka infrastrukture Železnica Srbije Jelena Tanasković, da je podnela ostavku, kao i Tomislav Momirović, ministar trgovine, koji je u to vreme bio i ministar u vreme rekonstrukcije same železničke stanice, bio i ministar građevinarstva. Kako je Tomislav Momirović istakao, je da je zahvalan na poverenju Aleksandru Vučiću, da će uvek biti uz Srbiju i uz Srpsku naprednu stranku, ali da podnosi ostavku na tom mestu. Tako je danas izgledao dan u Srbiji, a pored toga najavljene su blokade i za naredne dane, jer nisu još uvek zadovoljeni svi zahtevi protesta nakon toga što se dogodila nesreća koja je odnela 15 žrtava nakon pada nadstrešnice u Novom Sadu. Hvala ti, Ana. Ana Opačić javila nam se uživo iz Beograda.
Zračna uzbuna u Kijevu, američko veleposlanstvo je privremeno zatvoreno, ali i nekolicina drugih. Predsjednik američki Joe Biden odobrio je u međuvremenu opskrbu Ukrajine i protupješačkim minama. No uvjet je da Ukrajina mine koristi samo na svom teritoriju. Inače, Reuters javlja da je ruski predsjednik otvoren za pregovore s Putinom, no i da u tim pregovorima isključuje veće teritorijalne ustupke. Zvuci su ovo koji odjekuju Kijevom. Nekoliko ukrajinskih regija noćas je pogođeno ruskim projektilima, a lansirano je i više od 100 dronova. Proglašena je zračna uzbuna, veleposlanstva se zatvaraju jedno za drugim. Mađarski premijer obratio se naciji. Srijede imamo zlokobne vijesti iz Ukrajine. Zato sam sazvao vijeće za obranu. Pred nama su dva najopasnija mjeseca rata. Pobjedom predsjednika Donalda Trumpa mir ili barem prekid vatre je opipljiv. Međutim, proratna vlada još je dva mjeseca na vlasti u SAD-u. Opasnost od eskalacije i širenja rata nikada nije bila tako velika kao na dolazećim tjednima. Austrijski ministar vanjskih poslova upozorava na sjevernokorejske vojnike u Rusiji. And ladies and gentlemen, we are seeing a new dimension to this conflict. With soldiers from North Korea alongside Russian forces. And this is not only completely unacceptable, but it actually proves and shows that after 1,000 days, Vladimir Putin is not closer to winning this war, but he's ready to escalate. Odluka Joea Bidena da Ukrajini dopusti ispaljivanje američkih projektila dugog dometa na ruski teritorij rezultirala je Putinovom promjenom ruske nuklearne doktrine. Izvori upoznati s politikom Kremlja tvrde da je ruski predsjednik otvoren za razgovor s novoizabranim američkim predsjednikom o sporazumnom prekidu rata. Sandra Brakus, N1 Split. Izraelska vojska jutros je ubila najmanje 15 Palestinaca u pojasu Gaze, uključujući i spasioce, objavile su zdravstvene vlasti. Hamas neće vladati palestinskom enklavom nakon što rat završi, jer je Izrael uništio vojne kapacitete te skupine, izjavio izraelski premijer Netanjahu tijekom posjeta Gazi, dodavši da Izrael nije odustao od pokušaja lociranja 101 preostalog taoca, za koje se vjeruje da su još uvijek u enklavi, te ponudio nagradu od 5 milijuna dolara za povratak svakog od njih. Prethodnu ponudu ove prirode Hamas je odbacio kao farsu, poručivši da će preostali taoci biti pušteni samo kao dio sporazuma o okončanju rata, ukidanju blokade i rekonstrukciji pojasa Gaze. ועוד היד נטויה, החמאס לא יהיה בעזה. מי שיביא לנו חטוף, ימצא דרך בטוחה, הוא ומשפחתו לצאת החוצה, ואנחנו ניתן גם תמורה של 5 מיליון דולר לכל חטוף. תבחרו, הבחירה בידכם, אבל התוצאה תהיה אותה תוצאה, אנחנו נחזיר את כולם. Zima je stigla u Hrvatsku i prije vremena, cijeli niz upozorenja je na snazi. Već sutra navečer očekuje se drugi nalet kiše i snijega. Detalje otkriva meteorologinja Teja Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Hladna fronta donijela je prilično naglu promjenu vremena Hrvatskoj. Temperature su osjetno niže u odnosu na jutrošnje sate. Na mjestima je palo obilnija oborina, snijeg pada u dijelu unutrašnjosti. Za sve kriva hladna fronta koja se brzo premješta preko Hrvatske. Što se na dolazeće noći tiče, vidimo da će vrlo brzo uslijediti razvedravanje sa sjeverozapada. Oborina još može malo biti na istoku i jugu zemlje u vidu kakvog prolaznog pljuska, kiše ili snijega. Veći dio sutrašnjeg dana ćemo predahnuti od oborine, ali vidimo već sutra prema kraju dana, osobito uslijediše novi porast na oblake, pa onda i novo intenziviranje oborine, najprije na sjevernom Jadranu kiše, a onda u Gorskoj Hrvatskoj susnježice snijega. I sutra će biti prilično vjetrovito, vjetar će biti slab do umjeren, južnog smjera krajem dana i pojačan, osobito u gorskim predjelima. Na Jadranu većinom umjeren sjeverozapadnjak, uz obalu i bura u drugom dijelu dana u okretanju na jugozapadnjak, jugo na večer u jačanju na jaki olujan. Sve će to naravno utjecati i na temperature koje će tijekom nadolazeće noći i jutra biti od minus 4 do 1 zbog razvedravanja, dakle prilično niske temperature na Jadranu od 4 do 9.
9. Sutrašnje vrijednosti na Jadranu od 11 do 15. U unutrašnjosti vidimo niže temperature od 5 do 9. Sutra, dakle, veći dio dana ćemo odmoriti od oborine, ali već sutra prema kraju dana novo pogoršanje koje će se osobito osjetiti tijekom petka u vidu snijega koji je izgledan u makar prolazno u većem dijelu Hrvatske unutrašnjosti u danima vikenda stabilnije. Isto vrijedi za obalu Jadrana i ovdje nakon ove današnje promjene u petak nova promjena vremena, novi ugriz zime, zapuhaće bura snažna koja će doprinositi dojmu hladnoće, ali stvarati velike probleme u prometu i to će biti vrlo kratkog vijeka, tako da će i na Jadranu danima vikenda ponovno biti sunčanije i stabilnije.